Dobar dan iz Poliklinike Perić Staničić. Mi smo privatna ustanova koja se prvenstveno bavi bolestima štitnjače i drugim endokrinološkim bolestima, bolestima metabolizma. Ja bih vam nešto malo pričao ovo ludo vrijeme koronavirusa i epidemiološke situacije o bolestima štitnjače koje isto ne bi smjeli zanemariti. One nisu toliko hitne, ne proizvode toliko hitne situacije da se mi moramo hitno javljati u bolnicu zbog toga, ali definitivno mogu izazivati probleme koje vama mogu itekako metabolički smetati. Prvenstveno poremećaj funkcije štitnjače, hipo ili hipertireoza, koje vam mogu usporiti ili ubrzati metabolizam. U takvim situacijama čovjek se definitivno pati. Znači, niste u normalnoj, zdravoj funkciji kako bi čovjek normalno trebao funkcionirati. I u takvoj situaciji to treba početi rješavati. Ali da bi se počelo rješavati, prvo treba, ajmo reći, precizan način to izdijagnosticirati, tako da ukoliko čovjek u ovo ludo vrijeme osjeća bilo kakve simptome lupanja srca, pretjeranoga umora, pretjeranoga porasta tjelesne težine, stresa, anksioznosti, nesanice, uvijek je dobro provjeriti hormone štitnjače, jer ispod toga svega može biti poremećaj funkcije štitnjače. U takvoj situaciji, ako postoji poremećaj štitnjače, taj poremećaj treba rješavati, neću reći što ranije, da to mora biti sutra, ali bilo bi dobro što prije, da čovjek se što prije može vratiti u normalu. U ovo doba koronavirusa mi ne radimo fizički, ali i dalje smo prisutni za vas, prvenstveno putem telefonskih ili Skype konzultacija. A od ponedjeljka 4.5. smo otvoreni za javnost. Dobar dan svima, moje ime je Božidar Perić i pozdravljam vas sve iz Poliklinike Perić Staničić, privatne zdravstvene ustanove koja se bavi problemima štitnjače, metabolizma, problemima reproduktivne endokrinologije, a od prije nekoliko mjeseci imamo mogućnosti i kardiološke i gastroenterološke i ultrazvučne dijagnostike. Želimo poručiti da smo tu uz vas. Naš endokrinološki sustav i metabolizam nije na čekanju bez obzira na trenutne pandemije oko koronavirusa. To naravno poziva nas na ipak određeni oprez, da pazimo jedni na druge, ali isto tako da se postupno vraćamo u nekakvu normalu. Nemojte zaboraviti na vlastitu tjelovježbu, pravilno se hranite, koliko je moguće kontrolirajte stresne situacije, odnosno na adekvatan način se nosite sa njima. Ono što smo novo uveli, eto malo pritisnuti ovom situacijom, pošto je bliski kontakt vrlo ograničen, u planu je i već donekle u realizaciji i realizacija dakle telemedicine, znači mogućnost online konzultacija, a imamo i još neke stvari u planu, tako da ćemo i s te strane dodatno obogatiti našu uslugu i biti vam i dodatno na raspolaganju, pogotovo za nekome kome iz osobnih ili drugih razloga nije baš jednostavno doći u Zagreb ili u Hrvatsku radi naših konzultacija. Oko trenutne epidemiološke situacije sa COVID-19 imamo nažalost puno nepoznanica, puno pitanja koja će se tek trebati rasvijetliti. Ostaju pitanja u kojoj mjeri virus možda nepovoljno djeluje u interakciji sa nekim lijekovima koji su mnogima od vas neophodna kronična terapija. Od hipertenzije, od šećerne bolesti, od terapije za masnoću, od terapije za štitnjaču, između ostalog, da ne nabrajam dalje. Tu su naravno i onkološki bolesnici koji predstavljaju posebno rizičnu skupinu koja zahtjeva svakako dodatnu pažnju. Obzirom da nemamo još pouzdanih podataka o izravnom štetnom učinku, moj savjet je uzimajte svoju terapiju redovito. Najčešće kronične bolesti s kojima se svakodnevno susrećemo u našoj svakodnevnoj praksi nisu na čekanju i njihove posljedice će tek uslijediti ukoliko ih zanemarimo i ukoliko ne budemo vodili brigu o njima. A i naša je zadaća, naravno u svemu tome, pružiti vam apsolutnu podršku kako savjetom, tako i terapijskim mjerama. Što se prehrane tiče, svakako neka je lagana, uravnotežena, u dovoljnim količinama, ni previše, ni premalo i uvijek popraćena, dakle, s dovoljnom količinom tjelesne aktivnosti. Nadam se da će i ova trenutna situacija koja ipak pogađa sveukupno gospodarstvo potaknuti ipak
veću proizvodnju domaćih proizvoda koje će i nama biti dostupniji, što će nas svakako učiniti utoliko i zdravijima. Glavni problem, glavna funkcija štitnjače, glavni razlog zašto ona postoji je da vam proizvodi te hormone koji reguliraju metabolizam. Ukoliko se desi bilo kakav poremećaj na razini njene funkcije, dolazi do poremećaja općeg metabolizma u cijelom našem tijelu. Znači, nijedan više organski sustav ne može funkcionirati na onakav način kako bi trebao funkcionirati. Tako da kod sniženog rada štitnjače, snižene proizvodnje hormona i njihovog lučenja, dolazi do hipotireoze koja rezultira usporavanjem metabolizma praktički svih organa u našem tijelu. Znači, proba više ne funkcionira kako treba, mišići više nemaju snage, čovjek se osjeća umorno, središnji živčani sustav ne funkcionira onako kako bi trebao funkcionirati, pa je čovjek pospaniji, umorniji, bezvoljniji. Reproduktivni sustav ne funkcionira tako da kako bi trebao, tako da dolazi kod žena do poremećaja ciklusa, što apsolutno utječe na kvalitetu života. U nekakvim ekstremnim situacijama koje su se dešavale ranije, problem je dolazio do toga da bi ljudi čak nakon godine dana protrahirane teške hipotireoze odlazili u komu. Naprotiv, kod hipertireoze situacija je obrnuta. Znači, štitnjača luči višak hormona u odnosu na potrebe organizma, što nije baš tako dobra situacija, zato što ubrzava metabolizam prvenstveno na razini mišića, koji onda potroše rezerve energenata koje imaju u sebi i čovjek se ponovo osjeća umorno uz svakakve tremore, znači tresu im se ruke, trese se cijelo tijelo, čovjek je anksiozniji, nervozniji, nesanicu osjeća, probava je ubrzana, ponovo dolazi do bolnih i učestalih, ubrzanih ciklusa, tako da to je možda još i više problematično za čovjeka u odnosu na hipotireozu što se tiče samih simptoma. Jedno i drugo stanje treba liječiti. Znači, prvo, da bi ga liječili, uopće ga moramo i detektirati, tako da apsolutno ključna stvar koju treba napraviti kod bilo kakve bolesti štitnjače ili sumnja na bolest štitnjače je izvaditi hormone. Što je danas ekstremno jednostavna stvar, dovoljno je izvaditi krv u jednom od laboratorija koji su nam sada ipak dostupni i iz toga liječnik specijalist vrlo jednostavno može vidjeti o čemu se točno radi. I ukoliko se prepozna da se radi o bilo kakvom poremećaju štitnjače, poremećaju funkcije štitnjače, stvar se mora liječiti na pravi način. Kod hipotireoze bolest liječimo nadomjesnom terapijom hormonima štitnjače, a kod hipertireoze moramo blokirati rad štitnjače i smanjiti upalu koja to u najčešćim situacijama izaziva. Poliklinika ponovo otvara vrata prema preporukama stožera civilne zaštite početkom svibnja mjeseca. Očekujemo vas tada kod nas. Sve vas srdačno pozdravljam iz Poliklinike Peri Staničić. Stojite mi dobro, zdravo, budite veseli, dobri, pametni i lijep vam pozdrav.